da on ne zna što se tu radi, da takva odluka nije donesena. Jeste li se suglasili s njim? Postoje li ta sredstva u proračunu ili ne postoje? Dakle, ja sam vam rekao da je Središnji državni ured za demografiju mlade pripremao program i na kojega je i ministar financija i moj prethodnik, ne ja, nije bilo prije mene, dao svoje očitovanje. Taj program se jednim dijelom realizira, kad su pitanju studenti i zajedno s jedinicama lokalne samouprave će se ući u projekt sufinanciranja najamnine. Ono što je tada meni bilo postavljeno pitanje odnosi se na program koji izlazi iz okvira obuhvata samo studenata i podrazumijeva mlade obitelji u Hrvatskoj. I tada sam rekao, to ću sada ponoviti, dakle, naše ministarstvo priprema stambenu strategiju koja će, ja se nadam, ovu godinu biti dovršena. I u toj će stambenoj strategiji između ostalog biti definirano pitanje plaćanja najamnine, odnosno bolje rečeno sufinanciranja najamnine. Pitanje izgradnje stanova za najam. Prema sadašnjim projektima uglavnom smo okrenuti i kroz društveno poticanu stanogradnju, izgradnje stanova i prodaju tih stanova prije svega mladima na hrvatskom tržištu, a kroz zakon o subvencioniranju stambenih kredita smo gotovo u cijelosti okrenuti subvencioniranju kredita za otkup stanova. U ovom trenutku to nije dovoljno, toga smo svjesni. I potreba je na hrvatskom tržištu izgradnje stanova za najam. I kroz stambenu strategiju, kao sam malo prije najavio, ćemo u dogovoru sa jedinicama lokalne samouprave, tamo gdje gotovo postoje mogućnosti, gdje god postoje uvjeti, krenuti u izgradnju više stambenih zgrada, a koje bi zgrade, odnosno njihove stanovi, bili prioritetno okrenuti mladim obiteljima za rješavanje stambenog pitanja u vidu najma stanova i gdje bismo onda, i to je bilo tada, i sad ću to ponoviti, gdje bismo tada onda utvrdili mogućnosti subvencioniranja stanara. Što to znači, je li ovo zadnji krug apela? Što se tiče, dakle, vaše pitanje ne nosi konkretno na ovo što je malo prije bilo, rekao sam već puno puta da je projekt subvencioniranja, ako na njih mislite, dakle projekt APN ima dva projekta. Jedan je društveno poticana stanogradnja, a drugi je projekt ovaj koji je sada u tijeku, gdje se javio 12 hrvatskih banaka i kojim se projektom omogućava subfinanciranje rate kredita. Do sada je u tom projektu prodano 28.000 stanova i za mene je to daleko najuspjeliji projekt u Hrvatskoj, u njene samostalnosti, koji je omogućio, dakle, prodaju ili kupnju, kako želite, kako hoćete, 28.000 stanova. Prema zakonu koji je na snazi, ovo je zadnja godina. Dakle, on je još ove godine prema zakonu koji je na snazi bio u provedbi, a kroz stambenu strategiju koju sam malo prije naveo, ćemo se odrediti i prema tom modelu i prema tom projektu.